Premijera spota Moja jedina izvodi Dominik. Severina Gošća, Dalibor Petkošova. Nikola Vranjković premijerno pred zagrebačkom publikom. Anton Tomislav Šabano, noti svog života. Premijera spota Nikoline Pelajić i Davide Radosavljevića. Daj mi znak. Kad padne noć, trepere svjetla u gradu, nemoj poć, ostani uz mene, da ti darujem sjaj, ovo nebo na dar, da te umijem more, da mi ne zaspiš. Kad odu svi, ulice ostanu prazne, ne idi, budi tu kraj mene, da ti darujem sjaj, ovih zvijezda na dlan, da ti dodirnu lice, da ti osvjetle noć. Moja jedina, moja najdraža, ja te volim srcem svim, ja te molim ostani. Moja jedina, moja najdraža, ja te volim srcem svim, ja te molim ostani. Kad odu svi, ulice ostanu prazne, ne idi, budi tu kraj mene. Stavit ću svijeće na stol, šalica tople kave i tihi razgovor. Moja jedina, moja najdraža, ja te volim srcem svim, ja te molim ostani. Moja jedina, moja najdraža, ja te volim srcem svim, ja te molim ostani. Moja jedina, moja najdraža, ja te volim srcem svim, ja te molim ostani. Ja te molim ostani, moja jedina, moja najdraža, ja te volim srcem svim, ja te molim ostani. Moja jedina, moja najdraža, ja te volim srcem svim, ja te molim ostani. Ja te molim ostani. U dvorani Hrvatskog društva skladatelja održana je još jedna tribina Nota mog života, a ovog je puta gost bio cijenjeni skladatelj i glavni tajnik Hrvatskog društva skladatelja Anton Tomislav Šaban. Ove tribine smo pokrenuli pred 2 godine i to je pun pogodak, jer smo evo iskoristili majstora kao što je Vojo Šiljak, koji to radi već 10-ljećima, koji ima jedno veliko znanje o glazbi i glazbenicima. I drago mi je da smo tu u ovom našem, da kažem, komornom kontekstu uspjeli napraviti, jer u ove 2 godine je niz kolega imao priliku predstaviti sebe, svoj rad, svoj život i tako. I što se publike tiče, isto je dobro posjećeno. Mi tu njegujemo jednu ovako von cimer, jednu
kućnu atmosferu, intimnu, i to je upravo to što smo htjeli. Nedavno je promoviran Šabanov veliki projekt, pjesma Jeruzalem, koju je na engleskom otpjevao Damir Kedžo, dok je koautor teksta Šabanov prijatelj Izraela Ceski. Na tribini je bilo riječi o video spotu snimanom u Jeruzalemu. Zaživio je i vani, iako je primarno, ipak je Damir Kedžo hrvatski izvođač, tako da njegova publika traži njega i primarno se emitira na radijima i na televizijama u Hrvatskoj, to je jasno. To smo i očekivali, ali naravno, ta pjesma ima svoj potencijal dugoročni da bi negdje drugdje u Izraelu ili u Americi ili negdje isto tako mogla biti uspješna. Šaban je studij kompozicije započeo na Zagrebačkoj muzičkoj akademiji, a nastavio na Sveučilištu za glazbu i primijenjene umjetnosti u Beču. Skladatelj je na tribini istaknuo da mu je posebno drag period studiranja bio onaj u Americi, kada je akademsku godinu proveo na Sveučilištu u Miamiju. To je tada barem, a vjerujem da i danas, to je jedna od najboljih jazz škola u Americi, University of Miami. Ja sam tamo stvarno dobio jako puno znanja i što je još važnije, živio sam tamo u okruženju koje, naravno, sa kolegama, sa studentima iz cijelog svijeta. Imali smo gostujuće profesore, izvođače, koncerte od fantastičnih ljudi koje vjerojatno nikad ne bih, barem tada kao mlad dečko, kao student, mogao doživjeti. Tako da mi je to ostalo za uvijek, i ta znanja i te uspomene. I evo, lijepo je reći da sam nekoć davno živio u Miamiju. Na tribini koju je moderirao legendarni Vojo Šiljak, raspravljalo se i o trenutnom položaju skladatelja u hrvatskom društvu. Za one koji nisu ujedno izvođači, znači svirači, pjevači, dirigenti ili tako nešto, nije lako. Pogotovo recimo meni i mojim kolegama koji ne pišemo komercijalnu glazbu, nego radimo nešto što ne možemo računati s nekim velikim vrčenjem, prodajama i tako dalje. Ali to je naš život, tako da radimo to sa velikom predanošću i oduševljenjem, i evo, radujemo se svakom novom dijelu koje se ostvari, koje bude izvedeno, snimljeno. Ovom je tribinom sve do jeseni završena sezona Note mog života, a njen se nastavak očekuje na jesen. Tribina je do sad ugostila brojne istaknute glazbenike poput Gabi Novak, Dubravka Detonija, Ive Josipovića, Drage Diklića, Pere Gotovca i mnogih drugih cijenjenih glazbenih autoriteta. Biram najbolje, a uglavnom su svi najbolje, ali pazim na to da budu i glazbenici takozvane ozbiljne glazbe, takozvane zabavne, narodne glazbe, i time se rukovodim. Biram i one koji znadu govoriti. Jer ima sjajnih glazbenika, kao što ima ljudi na drugim područjima rada koji su sposobni, ali ne znaju govoriti. I onda je tim ljudima dosta teško. A ja uglavnom biram one koji znadu i pričati o onome što rade. I dok tribina uzima mali predah, Šaba nastavlja dalje užurbanim tempom. Koncert za klarinet i gudače ću napraviti verziju za klarinet i klavir, jer će to biti praktičnije za, recimo, učenike, studente koji sviraju na muzičkoj akademiji, po školama, za natjecanja i tako dalje. Isto imam jednu izvedbu jednog svog dijela koje moram malo preraditi u jesen u Italiji, i imam već gotovu svoju prvu a cappella misu na latinskom, i to bi zbor Cantore Sancti Marci trebao negdje na jesen onda izvesti. Tako da evo, tome se veselim i to mi je godišnji plan. U Zagrebačkom Saksu održan je koncert svestranog beogradskog umjetnika Nikole Vranjkovića. Ovaj koncert bio premijerno druženje zagrebačke publike i rock glazbenika, autora i skladatelja koji na različite načine na sceni traje već više od 25 godina. Svirat ćemo recimo 80% pesama sa Veronautike i ono što nam ostane na spisku podelit ćemo u te neke rane radove, nešto pesama sa albuma Blockouta i nešto sa onih mojih prvih solo albuma.
Branković je dobitnik nagrade Strune od svetla, koja se dodjeljuje za poseban doprinos afirmaciji pjesničke riječi u rock i blues glazbi, a njegov album Verona Utica proglašen je jednim od najboljih regionalnih albuma, te je prema glasovima slušatelja Radija Beograd 202 albumom 2017. godine. Znači mi da sam na nekom normalnom putu, ali da nema tih pohvala, ne znam da li bi ovaj kao za prestao da radim ili promenio pravac. Lepo je kad znaš da te ljudi prate i da im to što radiš znači. Toliko mi znači u stvari. A ono novo što radim, pokušavam da ne razmišljam o tome, jer mislim da što više razmišljaš o takvim stvarima, onda nekako skreneš sa tog puta, ili više razmišljaš da li će se to nekome dopasti ili ne. Postoje stvari koje ljudi urade pa se u prvom trenutku ne dopadnu većini, a posle nekoliko godina se dopadne ljudima i neki od takvih albuma su i najveći na svetu. Posle dugo godina postanu veliki. Ovaj je svestrani umjetnik u svojoj dugogodišnjoj glazbenoj karijeri ostvario brojne suradnje, odradio nebrojene nastupe i dobio razna priznanja, a posebno se rado sjeti razdoblja s bendom Blockout, u kojem je više od jednog desetljeća bio ključna autorska ličnost. Jako mi je značila, ja mislim da je to bila 96. ili 7. kada smo kao Blockout za album Godina sirotinske zabave bili dobili nagradu grada Beograda za album godine. To je bilo jako teško vreme i jako malo takve vrste muzike uopšte u medijima, danas ima još manje. To je bilo nešto jako važno za nas u tom momentu. Vranjković je rado slušan i koncertno aktivan u čitavoj regiji, a jedan od vrhunaca njegove koncertne turneje bio je veliki audiovizualni spektakl u beogradskoj Kombank dvorani. Sećam ga se vrlo rado, zato što je to ti veliki koncerti uvijekno proteknu sa dosta problema, budu napeti, ogromna organizacija, mnogo. Mi smo imali specifičnu scenografiju, specifičan light i tako dalje, a ovaj koncert smo bili toliko dobro spremili da nam je bukvalno prošao onako kao, eto, i ovaj danas, znači normalan klubski koncert koji bi trebao da bude tako fin, bez tenzija, i nadam se da će tako i ove godine u decembru biti u Beogradu veliki koncert koji ćemo onako spremiti na vreme. Najvažnije je da se takve stvari spreme na vreme. Nakon Zagreba Vranjković nastavlja nizati nastupe, a sigurni smo da će nakon ovog premijernog druženja sa Zagrepčanima postati redoviti gost zagrebačkih klubova i dvorana, jer malo je reći da je koncert u Saksu bio pun pogodak. Dalibor Petko ove nedjelje pripremio posebno iznenađenje, a evo i koje. Ljudi, ove nedjelje stiže Severina, pa trebali veće preporuke od toga. Album Halo je u prodaji i Severina stiže sa svojim bendom kako bi nam predstavila nove pjesme, ali i neke od najvećih hitova. Kako to i obično biva kad na scenu stupi Severina, i ovaj put vas čeka puno dobre glazbe, plesa i smijeha, ali i ekskluziva. Kad dođe Severina u goste, naravno da će biti veselo, bit će jako, jako puno gostiju. Najbolje da ovaj puta ništa ne otkrivamo, nego da prepustimo našim gledateljima da to učine sami, znaju gdje, na CMC-u. Preostaje nam samo još ponoviti vrijeme i mjesto. Ove nedjelje nas gledajte. Severina stiže u Dalibor Petko Show, CMC televizija u 15 sati, ne propustite. Bolje nađi drugog draga da te pokriva, da ti svjetlost i ljepotu sunca otkriva. Previše je među nama što nam tugu samo stvara, suviše nas toga razdvaja. Nemoj dragi da nam drugi podvale, da na vrata naše kraja silom propale. Previše smo toga prošli da bi loši samo došli,
da nam naše snove pokvare. Daj mi znak, daj mi znak, da se mrak od svjetla udalji. Srca dva budu jedno tijelo, jedna sudbina. Daj mi znak. Skriveni u tami sobe ko dva anđela, ljubit ću te, ljubit ćeš me, moja najdraža. Previše smo toga prošli da bi loši sa mnom došli, da nam naše snove pokvare. Daj mi znak, daj mi znak, da se mrak od svjetla udalji. Za dva budu jedno tijelo, jedna sudbina.